Evo, hvala vam lijepo, hvala što ste se odazvali na ovu konferenciju, izvanrednu konferenciju za tisak u ime kluba Hrvatskih suverenista. Naime, tema je, kako vam je i poznato, izvanredno stanje koje je jučer proglasio potpredsjednik vlade gospodin Božinović za područje nekoliko županija u Republici Hrvatskoj, a od ugroza ilegalnih migranata koje prodiru posljednjih dana i mjeseci nakon našeg ulaska u šengenski prostor masovno u Republiku Hrvatsku. To još nije zabilježeno ni u jednoj državi članici šengenskog prostora u ovom periodu. Naime, Hrvatska u ovom trenutku ima jedan doista nevjerojatan pravni status i poštiva određene, po mom mišljenju, po našem mišljenju, duboko protuustavne i bitno nacionalno sigurnosno ugrožavajuće preporuke i naredbe iz Brisela i u pogledu liberalnog odnosa prema prodorima ilegalnih migranata, a to vam sve skupa zapravo u naravi dovodi do praktično bezgraničnog, bez ikakvog ograničenja ulaženja prodora ilegalnih migranata iz susjedne Bosne i Hercegovine, dolje iz Crne Gore, zapravo u aktiviranoj cijeloj zapadno-balkanskoj ruti od strane Turske, Grčke, Srbije prema nama, jer nemamo nikakva pravna sredstva da spriječimo ilegalni ulazak tih migranata, ilegalnih migranata, s jedne strane, a s druge strane, sami smo sebi, svojoj policiji, vezali ruke da ona ne može djelovati kao prije ulaska u šengenski prostor. Čak smo u tom smislu, i ministar Božinović se time hvali, osnovali nekakvi komitet, neku komisiju od strane evropskih i ovdje civilnih organizacija tipa Ario Sirius, koje nadziru svakodnevnu policiju da ne bi slučajno nekakav pushback ili nešto slično upotrijebili, nekakav efektivni otpor, odnosno sprečavanje ilegalnih migranata da dolaze u Hrvatsku. A ti krijumčari koji u manjoj mjeri danas krijumčare ilegalne migrante na njihov poticaj i uz njihovo plaćanje, danas imaju tragikomičnu sudbinu. Naime, njih kada policija otkrije, uhapsi i uredno prijavi i stavi u istražni zatvor, a ljude koji su ih na to potakli, koji su im to platili, pun kombi, nije 10, 15, 20, kamion, osobno vozilo, uredno uz čaj, kekse i svu gostoprimstvo odma stavljaju u grijani ili klimatizirani prostor, jer su oni žrtve. Pazite, to nigde u Europi nema, što su ta naša vlada Hrvatska što je izmislila da posljedično bitno ugrožava nacionalnu sigurnost Republike Hrvatske. Dakle, mi hrvatski suverenisti se zgražavamo nad količinom nacionalne neodgovornosti u pogledu rješavanja krize migrantske, a ovo jučer je bio crescendo gdje je potpredsjednik vlade Božinović u potpunom neskladu sa vremenom, sa potrebama hrvatske državne sigurnosti najavljuje otvaranje u Dobrom Dolu dodatnog centra za azilante i to na prostoru više općina Barilović, Krnjak, Korduna, tamo i tako dalje, koji bi, pazite sad, riješio krizu migrantsku na način da njih stavlja u taj Dobri Dol, tamo ima 50-ak, znači jedan hot spot otvara i traži od naših lokalnih načelnika i načelnica u Banovini, Kordunu, Vojniću, Karlovcu, Slunju, posebno Pliškim jezerima, svim tim mjestima, da izraze razumijevanje za hrpimični, masovni, ilegalni dolazak ilegalnih migranata u njihovo područje, ugrožavaju već sad sigurnost njihovih ljudi tamo na tom
i onako ugroženom poratnom području nakon velikosrpske agresije, a sve to skupa nam govori da i ova vlada, premijer Plenković i potpredsjednik vlade gospodin Božinović, ministar koji je član tih europskih komisija, ne poštiva elementarne odredbe Ustava Republike Hrvatske, aktualnih zakona, i sve to skupa bitno ugrožava dugoročno nacionalnu sigurnost nas, Hrvata. Znači, ono što sad nama slijedi ovakvom politikom, otvaranje svih rampi gdje su u pitanju milioni ilegalnih migranta koji žele doći na područje Europske unije, prvi efektivni ulazak im je Hrvatska, a to su ljudi, to nisu nikakve izbjeglice, to su ljudi od svojih 16, 17, 18 do 30 godina, oni u vojnom ustroju ulaze i mnogi od njih su bili pripadnici određenih terorističkih organizacija, to je već dokazano, i ISIL vojske, i takve ljude zapravo u Hrvatsku nesmetano, slobodno omogućava ova vlada, premijer Plenković, ministar Božinović, naseliti u Republici Hrvatskoj. Pa gledajte, nas je 3.800.000. Kakve mi šanse imamo ako se želimo prepustiti toj masovnoj rijeci, bolje rečeno oceanu, takovih migranata koje žele preplaviti Europu. Pa mi smo prvi na udaru. Pa to čak tadašnji predsjednik vlade gospodin Milanović 2016. nije želio napraviti. On je odbio gospođu Merkel rekavši ne želimo Hrvatsku pretvoriti u hotspot jer ćemo ugroziti budućnost hrvatskog naroda. Ali ova vlada, ovaj premijer Plenković i ovaj ministar Božinović to čine. I sada što nam je raditi? Pozivam hrvatsku javnost, osobito ugrožene obitelji, lokalnu zajednicu Korduna, Banovine, Like, da na sve moguće ustavom dozvoljene načine i protestima i prosvjedima, svakakvim otporima, aktivnim, pasivnim, onemoguće izvršenje ovakove vladine odluke, samoinicijativne, tiranske, koja ne vodi interes o nacionalnoj sigurnosti Republike Hrvatske, a s druge strane pozivam hrvatski narod da na taj način stvorimo klimu za izvanredne izbore, jer nam je to jedini način, jedini spas da ovu vladu zbacimo s vlasti i da nove snage suverenističke preuzmu kontrolu nad nacionalnom sigurnošću Republike Hrvatske i da rješavamo to u skladu sa civiliziranim sustavom kako to druge države tu krizu rješavaju, poput Italije, gospođe Meloni, poput Poljske, poput Mađarske, poput Austrije, poput Slovenije, poput Amerike u konačnici, jer Europska unija, Europska komisija je osigurala sredstva za zaštitu hrvatskih granica, čak i za postavljanje fizičkih prepreka. Međutim, naš Andrej Plenković, naš Božinović je zbog smiješnih razloga zapravo odbio preuzeti ta sredstva. Znači, mi naše granice ne možemo niti vojskom, niti policijom, niti prirodnim preprekama zaštititi. To je strategija ove vlade da nas unište. Da hrvatski stil, način života pogranični, koji smo 1000 godina branili, oni danas dokreće. Dakle, to je štetočinska vlada. Hrvati, izađite na prosvjede, izađite na sve moguće otpore koje vam Ustav i zakon dozvoljava i zazovimo izvanredne izbore i promijenimo ovu vladu što prije jer će nas uništiti.